što je vlada prihvatila vaš amandman? Pa nismo iznenađeni jer je praktički isti amandman u gotovo istom iznosu prihvaćeni prošle godine. Dakle, koliko smo zadovoljni, zadovoljni smo 0,2%. Jer 0,2% je zapravo prihvaćeno u odnosu na ono što je klub zastupnika IDS-a predložio na ovaj ovogodišnji državni proračun Republike Hrvatske. Dobro, neki će to tumačiti da je vladino prihvaćenje amandmana iz oporbenih redova omogućava nekakav ulog u buduću suradnju nakon izbora i je li IDS uopće u kombinaciji da s HDZ-om nakon sljedećih parlamentarnih izbora IDS je, uz SDP moram priznati, jedini 30 godina oporba HDZ-u bio uvijek kad je HDZ bio na vlasti, to smo pokazali u ovom mandatu, to ćemo pokazati u četvrtak na glasovanju protiv ovog proračuna, jer kad nema ni minimum uvažavanja, zapravo ima 0,2% ovoga, takav je onda i odnos IDS-a prema vladajućima. Naravno da smo konstruktivna oporba, ponekad možda zbunjuje neke pute, neke stvari, naravno da podržimo što je u interesu građana Republike Hrvatske, ali ako se neko dokazao ovih 30 godina da je oporba vladi desnice, desnog centra, onda je to sigurno IDS. Još ću reći jednu stvar, da nove vlade lijevog centra nema bez IDS-a sigurno.